Večeras je ovdje s nama jedan od utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice. Bio je tajnik u jednom od odbora u Novom Zagrebu Zapad, gospodin Vice Vukojević. Nama je također večeras i akademik Ivica Kostović, predsjednik akademske zajednice nacionalne razine. Tu je i saborski zastupnik, gospodin profesor Miroslav Tuđman. Kako već na akademskoj zajednici, onda je s nama ovdje i predsjednica akademske zajednice grada Zagreba, doktorica Stamač. Sa mnom su ovdje moji prvi suradnici, Stanko Gačić, dopredsjednik gradske organizacije i predsjednik vijeća četvrti Maksim. Član predsjedništva gradske organizacije Pere Semren. I politički tajnik Bradeži. I gospodin Plazanić, član predsjedništva i gradski zastupnik. Ne znam da li Ile Baković pozdravljam kao predsjednik utemeljitelja za grad Zagreb. Drage članice i članovi, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih branitelja, predstavnici ostalih zajednica, kao i mladeži Hrvatske demokratske zajednice, te koalicijski partneri, ukoliko vas ima, još jedanput želim svima dobrodošlicu i dobrovečer na 25. obljetnicu Hrvatske demokratske zajednice ovog područnog odbora. Dozvolite mi da na samom početku prenesem ispriku predsjednika Hrvatske demokratske zajednice gospodina Tomislava Karamarka, koji evo Kršan je rekao radi puta obilaska terena spriječen, nije mogao doći, ali je zamolio da u njegovo ime zaželim sve najbolje i da vam čestitam 25. obljetnicu osnivanja Hrvatske demokratske zajednice ove područne organizacije Gornjeg grada i Medvešćaka. Ono što vam još posebno želim reći, to je, kao što vidite, gdje god dolazim, nikad nisam došao sam. Uvijek sam došao sa svojim timom ljudi, pojedinac ne predstavlja ništa i svi su vam se došli zahvaliti i pokloniti na veličanstvenom rezultatu koji smo svi zajedno u gradu Zagrebu ostvarili na ovim zajedničkim predsjedničkim izborima i hvala Bogu, nakon 15 godina, nakon našeg prvog predsjednika utemeljitelja dr. Franje Tuđmana, dobili smo prvu predsjednicu Republike Hrvatske iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Ovdje je bilo riječi, ja ne volim to kad se govori na način ime ovo, ime ono. To je nebitno. Mi pokazujemo jedno zajedništvo, mi pokazujemo jedno jedinstvo, nisu nas uspjeli razbiti, neće nas uspjeti razbiti. Kada razgovarate sa našim, pa i političkim protivnicima, onda kažu, pa otkud vam snaga, volja i želja za tolikim zajedništvom? A mi im odgovaramo u glas, to nije samo snaga, volja i želja za bilo što, to je snaga, volja i želja za jedinstvo hrvatskog naroda i hrvatske države, dragi prijatelji. I to nas drži, to je naša opcija. Zadnje vrijeme čujemo stalno u medijima neke spinove, te ovi pomogli, te oni oko pobjede naše predsjednice, gospođe Kolinde, pa kad gledaš svugdje svi, a nigdje HDZ-a. Laži i izmišljotine. Imali smo najbolju kandidatkinju, dragi prijatelji. Mobilizirali smo potpuno stranku svih 220.000 članova i homogenizirali smo birače i simpatizere. Ja volim reći, hvala svima onima koji su prepoznali našu kandidatkinju i njezin program, koji su je dali povjerenje zaokruživši njezino ime na izborima. Ali nikad nemojte zaboraviti, glavna stvar ste vi, članstvo Hrvatske demokratske zajednice, vi ste oni koji ste doveli do ove ključne pobjede nakon 15 godina na predsjedničkim izborima.
I to smo mi, čestiti i pošteni članovi Hrvatske demokratske zajednice, koji smo stali u ovim izborima i nismo pitali da li je ovako ili onako vrijeme, nego smo radili od vrata do vrata, svi zajedno, i to zajedništvo i jedinstvo nas je dovelo, hvala Bogu, da smo nakon 15 godina maknuli tu crvenu boju s Pantovčaka. U gradu Zagrebu smo došli do 200.573 glasa. 92. naš pokojni predsjednik Tuđman, ratna godina, je dobio 344.000 glasa. To su oni prvi izbori bili za predsjednika. 97. je dobio 194.000 glasova. To ne govorim iz razloga da bi rekao da ovih 200.000 više od ovih 194. Ne. To govorim samo o tome koliko je Zagreb teško biračko tijelo za nešto dobiti i ostvariti. Za promijeniti crvenu u plavu boju. To govorim radi toga. Ne pada nam na pamet da stanemo uz bok prvom predsjedniku i da kažem da smo ostvarili bolji rezultat. Ali to hoću reći. Tih 200.000 glasova, to je ono što ste ostvarili vi jedinstvom i zajedništvom na terenu. Uz vaše obitelji, vaše susjede i opću mobilizaciju koja je bila. Možemo pričati što hoćemo. Zadnjih desetak i više godina nije takva mobilizacija bila u stranci. Trebamo reći ono što je istina. Ono što su činjenice. U prvom krugu smo dobili i ostvarili gotovo 118.000 glasova. U drugom krugu gotovo 201.000 glasova. Vidite koja je to razlika, dragi prijatelji, 70.000 glasova između dva kruga. SDP je imao projekt slomljenje kičme HDZ-u u gradu Zagrebu. A u drugom krugu ste odradili veličanstvenu priču. I dobio je Josipović 51.506 glasova manje nego 2009. kad je pobjedio. Dakle, vi i mi, svi zajedno smo mu slomili kičmu u gradu Zagrebu. Zato imamo novu priču. Naravno, kad smo preuzeli gradsku organizaciju, nije bilo jednostavno. Bilo je to teško. Pa bit ću vam iskren. Možda čak nismo ni znali, nismo bili svjesni u što smo ušli. Ali dobro, tu smo, di smo. Poznati smo po tome da ne odustajemo kad krenemo u određenom smjeru. Odlučili smo se za onaj teži mukotrpniji put, a to je vraćanje među članstvo među vas. I svaku večer smo negdje. Svako popodne. Ali to je put, to je smjer kojim smo se odlučili ići. I hvala Bogu, to članstvo i simpatizeri prepoznaju. I na adekvatan način vraćaju obzirom na 4 protekle pobjede koje smo ostvarili u ove 2,5 godine. Sjetimo se lokalnih izbora, sjetimo se 2 puta izbora za Europski parlament i hvala Bogu do 11. siječnja kruna izbora, to su ovi izbori koji su bili predsjednički. Nije bilo jednostavno, bilo je teško, od 218 mjesta, ja ću govoriti jednostavnim jezikom, 218 mjesnih zajednica, imali smo 13, sad imamo preko 130, od bivših 17 općina imali smo ni jednu, sad ih imamo 6+2, 6 predsjednika plus 2 zamjenika, 8. Najavljujem da ćemo još uzeti 2, znači imat ćemo ih 8+2, 10. I to su bitne stvari da naši ljudi mogu negdje doći i pitati o njihovoj ulici, u kvartu, što i kako i možemo pomoći. Dolaskom novog vodstva na čelo Hrvatske demokratske zajednice, predvođeno predsjednikom gospodinom Tomislavom Karamarkom, vratili smo se iskonu, vratili smo se temeljima, vratili smo se osnovnim načelima i doktrini prvog osnivača i prvog predsjednika Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske države nove povijesti, doktora Franje Tuđmana. I to je taj smjer koji trebamo. Obljetnice su mjesta za neku inventuru. Rekao je Kršan, 25 godina je puno u životu čovjeka, kamoli u životu jedne stranke. To je 4. stoljeće. Ali nemojmo zaboraviti da smo imali snage raščistiti s onima koji su bili u našoj stranci, a radili su nepodopštine. Nisu radili u skladu sa zakonom. Danas žele na nas prebaciti teret svega toga i reći da smo i mi takvi. Ne!
220.000 članova, od toga 18.000 gradske organizacije u gradu Zagrebu, je čestitih, poštenih članova Hrvatske demokratske zajednice, koji imaju jedna ideja u glavi, a to je opstojnost Hrvatske države za koju je dano 16.000 života, dragi prijatelji. A i znamo da je preko predsjednika Karamarka, korupcija je vlastiti interes i vam. Za takve u stranci nema mjesta. Ako ih ima, bolje da odu sami, ili ako ih nađemo, bit će izbačeni iz Hrvatske demokratske zajednice. Nakon ovih pobjeda, ja vas molim da svi zajedno, jedinstveno, što poniznije idemo na teren. Ne se bahatit, ne se uzdić, jer to nas je koštalo. Zbog bahatosti smo dva puta izgubili izbore. Dva puta. Što reći o ovoj vladi? Osim uz obećanje plan 21, jedina im je točka 22, na izvršenje prvih 21 točke koju su obećali. Što reći da vam 13. kvartal za redom BDP pada? Evo sad smo razgovarali, rekao mi kolega Androković, opet negativne prognoze. Evo, pad industrijske proizvodnje 5%. Prema tome, potpuno najnesposobnija, najlošija vlada u hrvatskoj povijesti, ne novijoj, u hrvatskoj povijesti, sa uvjerljivo najlošijim, neprepoznatljivim premijerom Milanovićem. Dakle, to je sramota za hrvatsku državu. I nisu ovo teške riječi. Ovo su, dragi prijatelji, realnosti koje susrećamo svaki dan. Ja volim reći, imaju oni jednog ministra Vargu, kaže oni ministar zdravlja, koji ima svog pomoćnika koji se zove, zamislite, Bura, a ja mu onda poručujem da će s ove obljetnice zapuhat takav tsunami, da će ih odnest u ropotarnicu povijesti i da se nikad više neće vratiti. Što se tiče izbora, ići će i parlamentarni, ići će izbori za grad Zagreb. Za gradonačelnika grada Zagreba. Ne znam zašto je neko ove, zašto ste uzdahnuli, jer ja jedva čekam te dvije bitke, pa da uz ove prethodne četiri imamo i ove dvije pobjede, pa ćemo imati 6 pobjeda u nizu, dragi prijatelji. Kad god izbori bili, mi se s tim ne opterećujemo. Bili ste nedavno, i par dana, početkom tjedna ovaj program, ili dio programa koji radimo sa predstavnicima IFO instituta iz Minhena, Bavarski institut. Mislim da je tome sve rečeno. Sve je pripremljeno, prezentirat ćemo ga krajem svibnja ili početkom lipnja. Dakle, nemojte nas jedat na pritiske da ga moramo prezentirati kad nam netko iz druge političke opcije nešto kaže. A neće oni nama govoriti. Oni su pokazali na koji način ne znaju voditi hrvatsku državu. Pa ti će onda govoriti nama kad ćemo mi prezentirati naš program. Dakle, budite uvjereni, za parlamentarne izbore smo spremni. Ja bih rekao, nikad spremniji. A što se tiče projektnog zadatka za parlamentarne izbore, ne smijemo se opustiti, nije upitno da ćemo dobiti više od 50%. A naš zadatak je dvotrećinska većina, kako bi mogli mijenjati Ustav i vratiti onaj famosni članak 45, da hrvatski narod u dijaspori može birati na liku koji su dobili hrvatske ministre. Sada nešto što ja volim reći, šlagvort, a to je izbori za grad Zagreb. Hvala. Ovi dana puno obilazimo i pričam, pa onda malo gubim glas, ali bit će to sve ok. Što se tiče grada Zagreba, ja vam ovdje želim reći koji je na drugim obljetnicama, da budete mirni i uvjereni da ovi izbori sad koji dolaze, neću se vraćati u prošlost, će biti izbori gdje ćemo imati kandidata koji će biti stručan, koji će biti najbolji, staće iza njega ne samo 18.000 članova gradske organizacije
grada Zagreba, nego će stati, dragi prijatelji, kompletna Hrvatska demokratska zajednica. Idemo na pobjedu i dobit ćemo gradonačelnika grada Zagreba. Vjerujte. Podržavat će ga i koalicijski partneri. To će biti kandidat koji već danas ima gotov program za izbore za gradonačelnika, koji ima okupljen oko sebe stručan tim ljudi, koji će pokazati da znaju ko će i mogu voditi grad Zagreb, a sve u interesu građana grada Zagreba. Pa mi u gradu Zagrebu nemamo, evo, dio programa ću vam otkriti, strategiju i plan razvoja koji smo pripremili za grad Zagreb. S kim možete danas razgovarati kako će Zagreb izgledati za 3, 7, 9 ili 12 godina? Mi smo to pripremili. Vratit ćemo pravnu osobnost vijećima gradskih četvrti. Da nemate samo virtualni novac koji vidite na računu, nego će biti pravna osobnost predsjednika vijeća četvrti i svih vijećnika koji će imati novac i dogovarat će se i odgovarat će za taj novac. Bravo. I nećete onda imati situaciju... Nećete imati situaciju da vam metar nogostupa košta 2100 kuna, kad je realna cijena 700 kuna. I kad tu uštedimo, kad vam metar asfaltiranja ili kolnika ili ceste ili vrtić neće više koštati 25 milijuna, nego će se prepoloviti iznos. Neće više biti po babi i stričevima da neko mora dobivati. Pa tu ćemo već uštediti 50% sredstava. A borit ćemo se da od ukupnog gradskog proračuna, onih 5% što ide za vijeća, ne bude 5 nego više. Jer na razlici cijene ćemo dobiti više sredstava. Dakle, uspjet ćemo do toga. Do jučer su me pitali kako komentirate izjavu gradonačelnika u miru. Danas me pitaju kako komentirate izjavu VD zamjenice gradonačelnika. Ja uvijek imam isti odgovor. Nemam potrebe to komentirati. Zašto? Pa mi da smo slušali takve ljude, ne bi ni Hrvatsku državu imali. A kamo da bi ušli u izbore koji nam slijede? Milan Bandić je čovjek koji nam je 15 godina, dragi moji članovi Hrvatske demokratske zajednice, krao identitet. I krao nam identitet. Kažu, rekao je on ili gospođo Švaljek da će ući u kandidaturu, pa gledate i to. Pa nama je potpuno irelevantno ko nam je protivnik. Pa neka ih bude što više, to bolje. Nek se kadrira iz njih, svi koji će biti kandidata, najbolji. Ali vjerujte, kad nas pitaju da li je dobro da idemo na prijevremene izbore, politički gledano, usko politički, nama prijevremeni izbori odgovaraju. Ali globalno gledajući, prvo to je pitanje morala, a reći vam zašto. Pa mi imamo dvije legalno izabrane na prošlim lokalnim izborima zamjenice gradonačelnika. Prema tome, zašto sada taj čovjek koji u talonu ima ostavku i ucjenjuje njome po gradu u Zagrebu, pa ja bih rekao i šire, ne znam što si kupuju, ali vjerojatno on jedini zna što, ide i ucjenjuje da ću ostavku ili neću dati ostavku. Pa koga to više briga? Prvo, to je amoralan čin da ucjenjuješ. A drugo, kroz to se vidi, znate koliko hoćete dva kruga izbora za gradonačelnika? 10 milijuna kuna. Gradskih, naših novaca. Mi smo porezni obveznici. Dakle, trošit ćemo ponovno 10 milijuna kuna. I drugo, što čitamo iz toga? Samo možemo vidjeti osobne interese i taštine pojedinaca. Dakle, pa ako je neko legalno izabran, onda ga pusti da radi do kraja. Ali on ima dosta. Dakle, zaključno, želim reći, ko god uđe ovaj puta u trku sa kandidatom Hrvatske demokratske zajednice u bilo koje izbore, kad god bili, izgubit će, dragi prijatelji. Tako. I na 26. obljetnici, ja se nadam da ćemo mi ovdje imati
i da će vam čestitati. Novi premijer hrvatske vlade, koji se zove gospodin Tomislav Karamarko, uz predsjednika područnog odbora, a sudomaćin će im biti gradonačelnik grada Zagreba iz redova Hrvatske demokratske zajednice. I na kraju, kao i uvijek, još jedan put vas pozivam na zajedništvo, jedinstvo. Vidite što možemo napraviti kad smo zajedno. Na valu smo 4 velike pobjede i završit ću riječima prvog pokojnog predsjednika dr. Tuđmana. Sve za Hrvatsku, Hrvatsku ni za što, i neka nas sve zajedno čuva i blagoslovi dragi Bog. Da.